Na sjednici glavnog odbora SDS-a, koja je održana večeras u Bijeljini, predsjednik stranke Mirko Šarović je uz konstataciju da su izborni rezultati ispod očekivanja potvrdio ostavku i sva ovlaštenja prenio na Milana Miličevića. Danas sam ja kao predsjednik stranke u skladu sa statutom kako je to i predviđeno i to je, rekao bih, opcija koja nam je stala na raspolaganju, prenio svoja ovlaštenja predsjednička na Milana Miličevića, predsjednika glavnog odbora, i on će od danas biti vršilac dužnosti predsjednika Srpske demokratske stranke sa svim ovlaštenjima koja ima, i on će nas predvoditi u ovom procesu koji slijedi. Šarović je dodao da u narednom periodu slijede unutarstranački izbori, te da će Miličević obavljati posao predsjednika stranke dok se ne izabere novo rukovodstvo. Ukoliko ne postoji ozbiljna organizacija, ukoliko ne postoji ozbiljna infrastruktura stranke, ukoliko ne postoji timski rad, tu nema uspjeha i nema rezultata. Ja sam to uveliko već naučio u svom dosadašnjem političkom radu u Srpskoj demokratskoj stranci, i tako će biti i u buduće. Ono što je moja prva obaveza je da glavnom odboru, dakle na sjednici koja će biti vrlo brzo održana, predložim tim koji može da se zove vršioci dužnosti predsjedništva Srpske demokratske stranke, jer je to statutarno pravo predsjednika stranke, a koji će činiti tim koji će voditi stranku do okončanja unutarstranačkih izbora, gdje će praktično da budu ubirani svi od mjesnih odbora pa do predsjednika Srpske demokratske stranke. Kako kažu izvori iz redova SDS-a, sjednica je trajala preko 5 sati i protekla je u oštrim tonovima i međusobnim optuživanjima. Na sjednici je, dodaju, razgovarano i o zajedničkom učešću u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Donesen je zaključak da se ti razgovori nastave i da SDS može da pregovara sa svim političkim subjektima u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini.